dobrodošli u filmske vijesti Klasik TV-a. Osim što vam mi želimo sve najbolje za nadolazeće blagdane, isto vam želi i ekipa istoimenog filma Snježane Tribuson, koji je počeo s prikazivanjem u hrvatskim kinima. Riječ je o romantičnoj komediji u kojoj igraju Ksenija Marinković, Renata Pokupić, Ozren Grabarić, Bogdan Diklić, Goran Navojec, Ksenija Pajić i mnogi drugi. Radnja filma odvija se u vrijeme blagdana, a u njemu se isprepliču sudbine usamljene slastičarke koja je davno odustala od traženja onog pravog, svjetski uspješne operne pjevačice razočarane u ljubav i karizmatičnog baritona koji se oporavlja od bračnog brodoloma. Nešto drugačiji žanr očekuje nas u filmu Goran, Nevija Marasovića, trileru snimljenom u hrvatskim gorskim predjelima koji obiluje snježnim scenama, ali nešto manje idiličnom atmosferom. Početak prikazivanja zakazan je za 22.12., a glavne uloge u filmu igraju Franjo Dijak, Nataša Janjić, Goran Bogdan i Janko Popović-Volarić. Nagrađivani Noćni život Damjana Kozolea na kinorepertuaru je slovenskih kina. Film je nadahnut stvarnim događanjima, a radnja započinje kad poznatog odvjetnika pronalaze jedva živog na cesti, spasim ugrizima po cijelom tijelu. Film je svjetsku premijeru imao na festivalu u Karlovim Varima, gdje je osvojio kristalni globus za najboljeg redatelja. U slovenska kina također stigao je i novi film Igora Šterka, Pođi sa mnom. Priča o odrastanju četvorice dječaka čiji se izlet u planine pretvara u borbu za opstanak. Film je nastao u slovensko-hrvatskoj koprodukciji, a na festivalu slovenskog filma u Porto Rožu osvojio je nagradu publike. U srpska pak kina stiže triler Inkarnacija, debitantski film mladog Filipa Kovačevića. Film je premijeru imao na festivalu Raindance u Londonu, a u središtu priče je čovjek koji pokušava otkriti svoj identitet i saznati tko mu je namjestio ubojstvo. Dok su kina puna novih domaćih filmova, publika uživa i u brojnim festivalima. U Zagrebu i Rijeci održava se 14. izdanje Human Rights Film Festivala, a kroz niz filmova javno se potiče na kritičko promišljanje i djelovanje. Filmski program uključuje 35 dokumentarnih i igranih filmova o aktualnim društvenim i općim temama, izbjeglicama i izbjegličkoj krizi, suočavanju s prošlošću i ženskim pravima. Osim toga, festival nastavlja pratiti i podržavati rad vodećih svjetskih angažiranih autora poput Lava Diaza, Vanga Binga, Pabla Larraina, Serga Loznice i drugih. Dodjelom nagrada za najbolje filmove i projekcijom filma Toni Erdman u Beogradu je svečano zatvoren 22. festival autorskog filma. Ovogodišnje izdanje je Grand Prix dodijelio filmu Zovem se Nero, iranskog redatelja Rafi Pica, dok je u konkurenciji domaćeg filma pobijedila Tranzicija redateljice Milice Tomović. Za kraj najavljujemo nove premijere Klasik TV-a koje nas uskoro očekuju. Ekranizacija romana Ranka Marinkovića Kiklop bio je do tada najambiciozniji projekt redatelja Antuna Vrdoljaka. Redatelj u filmu uspješno spaja intelektualni sadržaj Marinkovićeve literature s populističkim scenama, pa je film u kinima bio odlično gledan. Glumačku ekipu čine zvučna imena poput Frane Lasića, Ljube Tadića, Mire Furlan, Rade Šerbičije i Borisa Dvornika. Na filmskom festivalu u Puli film je nagrađen Zlatnom arenom za žensku epizodnu ulogu, koju je dobila Mira Furlan i nagradom žirija publike Jelen. Film Kiklop pogledajte samo na Klasik TV-u u četvrtak 15.12. u 22 sata. Bez dozvole i tjedan dana kasnije, u četvrtak 22.12. u 20 sati i 5 minuta, pogledajte na Klasik TV-u ratni film Diverzanti, Hajrudina Krvavca. Riječ je o uzbudljivoj, dinamičnoj akcijskoj priči nadahnutoj stvarnim događajima, napadom partizana na Sarajevski aerodrom, u kojoj glavne uloge igraju Rade Marković, Bata Živojinović i Ljubiša Samardžić. Trebalo je da se sretnemo kod Ilinske vode. Malo prije su tamo pucali na mene. Nemci? Ne. Neka dvojica. Izgleda naši. Ovdje moraju proći. Ovdje ćemo ih i sačekati. To je sve u ovim filmskim vijestima. Ostanite uz Klasik TV.